Na pragu smo jeseni, a u obdaništu u Čeliću procvjetale su visibabe. Visibaba mala, zvoniti je stala, cin, cin, cin. U novu pedagošku godinu u najmlađoj predškolskoj ustanovi Tuzlanskog kantona upisano je 48 djece. Djeca su podijeljena u dvije mješovite grupe. Prva grupa je od djeca od 6 mjeseci do 3 godine života, a druga grupa je od 3 godine do 6 godina. Dani su izuzetno zabavni, djeca vrlo rado uče, ovo su djeca koja se prvi put nalaze u kolektivu. U kolektiv bi i drugi mališani. Lista zainteresovanih prilično je duga, ali prostorni kapaciteti su trenutno ograničavajući faktor. Imamo potražnje negdje preko 100 djece i mi smo već prije 4-5 mjeseci krenuli aktivnosti oko proširenja vrtića i uradili smo projekat za proširenje vrtića i očekujemo ovo dana finansijska sredstva što od kantona, što od federacije. Iskreno se nadamo da ćemo tokom proljeća ljeta sljedeće godine završiti kapacitet proširenja vrtića i da ćemo minimalno još neki 35 djece moći primiti u vrtić ako bude u narednoj školskoj, to jest pedagoškoj godini. Budući da se uz zgradu vrtića veže prostor bivše veterinarske stanice koja je u vlasništvu općine, ideju će biti moguće realizirati. Unutrašnje uređenje tog prostora povećat će kapacitet obdaništa. Projektom se predviđa da će za to biti potrebno izdvojiti 126.000 konvertibilnih maraka, zbog čega u općini očekuju pomoć sa viših nivoa vlasti.